Dobar dan i dobrodošli u pravi proljetni zagrljaj ljepote. I danas smo za vas pripremili korisne savjete koji će vaš život svakako učiniti ljepšim. Krenite s nama! Ove godine naša mala novinarska ekipa posjetila otok Rab. Otok koji još nosi naziv Otok sreće, mjesto gdje ste slobodni biti sretni. Ispružen od sjeverozapada prema jugoistoku, sretni otok Rab okružen je brojnim otocima i otočićima sjevernog Jadrana. Prepun skrivenih uvala i čarobnih plaža smaragdnog mora, idealan je za odmor i rekreaciju svih uzrasta. Uživati ćete u raskoši rapskih šuma, vozeći bicikl ili šetajući. Kušati ćete posebne lokalne slastice i jela od ribe i mesa. Ako vas put slučajno nanese u vrijeme rapske fjere, kada cijeli otok preseli u srednji vijek i živi se na ulicama, među ljudima, na dobrom ste putu da postanete pravi rabljanin. Pa evo, 15. po redu rapska fjera. Ono kako ja mogu kao gradonačelnik, kao Rabljani reći, zaista jedan poseban osjećaj. Prošlogodišnja je bila vrhunska, međutim evo ova je, mislim, onako po jednom feelingu u zraku, po atmosferi, po zadovoljstvu svih posjetitelja koji su ovdje, po ljudima koji su, znači 600 ljudi koji su drže ove radionice, znači odnosno u fjeru kroz radionice, 80 radionica, preko 100 nešto kostimiranih, znači posjetitelja, zaista evo, govore nam sve zajedno da je još jedan iskorak više i da atmosfera na fjeri iz godine u godinu sve bolje i bolje. Otok Rab sigurno prvi otok na Jadranu koji, znači, ima ovoliki, znači, broj izvora pitke vode, znači drugi je najšumovitiji otok, drugi je po broju sunčanih sati, međutim po plažama i po izgledu tih plaža, prirodnih plaža, to je sigurno bez premca. Ono što mi radimo da produžimo turističku sezonu, znači radimo na projektima, radimo na eventima i manifestacijama koje će to sigurno u budućnosti napraviti. Fijera je smještena u špici sezone, međutim ona je utemeljena na činjenicama, ona je utemeljena na našem zaštitnom, to je Sveti Kristofor. Međutim, evo, za informaciju već za sljedeću godinu, u najavi je, znači, već prezentirani inicijalni projekat musicala koji će biti smješten u predsezoni. Imamo najave za nekim jazz festivalima u podsezoni, znači eventi i manifestacije su ti koji će biti u budućnosti nosioci produžetka turističke sezone. Rapska fjera, u kojoj se cijeli otok preseli kroz vrijeme u srednji vijek. Vitezovi šeću ulicama iščekujući turnire. Razni obrtnici i umjetnici otvaraju vrata svojih ateljea. Samostreličari pokazuju svoju vještinu u natjecanju. Glazba dopire iz svakog kutka. Hrana se sprema na ulicama po drevnim receptima sačuvanim od prve fjere organizirane 1364. u čast kralja Ljudevita Velikog, koji je oslobodio Rab mletačke vlasti. Bogat glazbeno-umjetnički program prati rapsku fjeru sva 3 dana, a ovoga je ljeta Rabljane, ali i prisutne turiste, svojim iznimnim vokalom zabavio Jacques Houdek. Jakić, pa skupo je sati! Da, ali ja ti ne gledam, iako imam sat, on je ovdje samo kao modni detalj. I lijep ti je, jel da? Ja ne gledam na vrijeme, na sat kada pjevam. Ja se prepustim i dok moja publika pjeva sa mnom, dok ja osjetim da su oni napunili duše i srca, onda možemo završiti. Ali bilo je fantastično na ovoj rapskoj fjeri, jesi inače tu gost ili ovo prvi put? Ovo je drugi put da sam na Rabu, u Rabu. Bio sam ovdje za Valentinovo sa svojim klaviristom Goranom i bilo nam je toliko prekrasno i zahvaljujem evo na ponovnom pozivu, znači da je i ljudima bilo lijepo i to mi je uvijek najljepši kompliment kad se vratiš ponovo, a evo nije prošlo od Valentinova 6 mjeseci, jel? Da, sjajno. Tako da ovaj put smo sa cijelim bendom i fešta za jako puno ljudi i jako puno gosti, presretan. Da, ćeš sljedeće godine, jesi već razgovarao, doći opet u Rab? Da. Pa se spremaju se musicali neki, ne znam je li to znaš? Čuo sam. Da, pa sad možda i tu nešto, ha? Meni se sviđa Rab kao Rab, ja bih zaista došao odmoriti. Sad sam 2 put radio.
ovdje, najljepši posao na svijetu, a sad bi bio red da dođem i odmorit malo. A sam kraj fijere zabilježen je i mnogima će ostati u sjećanju po predivnom raskošnom vatrometu na kojem nam mogu pozavidjeti i veće metropole. Ovim kadrovima vatrometa voljeli bismo vas pozvati da i sami osjetite ljepotu, toplinu, srdačnost i posebnu eleganciju kojom zrači Rab. I da i vi budete, barem nakratko, stanovnik ovog otoka sreće. A mi smo provjerili i kakvu kvalitetu usluge pruža Rab, s obzirom da su stari zanati poznati ovdje stoljećima. Lijep komad nakita uvijek je trendy i moderan. Bilo da je riječ o tome da jednostavno volite nakit ili da ga odabirete kao poklon, zlato je uvijek in. U Rabu, u srednjoj ulici broj 17, nalazi se zlatarna Bisaku. Dugogodišnja tradicija u zlatarstvu i izradi nakita jamči iznimnu kvalitetu i lijepe komade nakita koji vam mogu trajati zauvijek. Ovdje možete naći široki izbor prstenja, lančića, naušnica, narukvica, ali i zaručničkog i vjenčanog prstenja. Tako svaki vaš intimni, važan trenutak, poput rođenja, krštenja, pričesti ili pak zaruka, ali i najvažnijeg dana u životu, vjenčanja, možete oplemeniti komadom predivnog nakita. Zlatarna Bisaku nudi kako zlatni nakit, tako i srebrni, sa dragim ili poludragim kamenjem, po vašem izboru. Lanac Zlatarna Bisaku nalazi se duž cijele hrvatske obale, a prisutni smo i u inozemstvu, u Češkoj, Slovačkoj i Španjolskoj. Neka vaši najvažniji trenuci budu zapamćeni zauvijek, onako kako i zaslužujete, zlatom. Vaša zlatarna Bisaku. Grad Rab nudi vam i modne kutke za sve one koje žele izgraditi lijep i jedinstven stil, kako odjeće, tako i donjeg rublja, ali i kupačih kostima. Od 1996. godine u obiteljskoj tradiciji nastalo je sada već prepoznato mjesto Ruža Intima, gdje možete naći ženske kupače kostime poznatih marki kao što su Lisca ili Pletix, te i ovoga ljeta privlačiti poglede na vašoj omiljenoj plaži. A volite li polagati posebnu pažnju i donjem rublju? Ovdje ćete naći vrhunske modele predivnog dizajna i iznimne kvalitete, između ostalog s potpisom Lormar. I za naše jače polovice, naše muškarce, pripremili smo odličnu ponudu muškog spavačeg programa i donjeg rublja vrhunske kakvoće. Ruža Intima ponudit će vam i žensku i mušku konfekciju, od majica, tunika, hlača, haljinica, te nakit, šešire i torbe, odnosno sve ono čime možete izgraditi svoj jedinstveni stil i dati mu onu posebnu notu. Budite elegantni, lijepi, posebni i osjećajte se dobro i neodoljivo.
Sve vam to može omogućiti Ruža Intima. Rab nas je oduševio kao grad, no potpuno smo očarani i mnogobrojnom ponudom kojom možete doista izgraditi svoj stil. Upravo takvo mjesto nosi naziv Boutique Langolo. U ovom modnom carstvu čekaju vas brojne poznate marke, kvalitetne odjeće, obuće, ali i modnog aksesoara. Pa ljubitelji modnih trendova ovdje doista mogu uživati. Za one koji život žive punim plućima i uvijek žele nešto više, Langolo vam nudi Polen Shark kolekciju odjeće, sportsko-elegantnog stila. Za vaše casual trenutke, kada trebate biti opušteni, ali ipak lijepo odjeveni, odaberite nešto iz kolekcije Tom Taylor. Mlađa će pak populacija sigurno željeti nešto atraktivno i vrlo trendy, pa smo za njih osigurali poznato ime Tailey Veil. Mladi će uživati i u trendi obući s potpisom Yoko Ono i Giuseppe. Za one mirnijega stila koji žele udobnu i kvalitetnu obuću, ovdje kod nas mogu naći modele francuskog proizvođača TBS. Vaš cjelokupni stil valja i zaokružiti i to dobrom torbicom, pa preporučujemo naše Doka torbice i dodatni aksesuar Doka. Dakle, i u danima odmora možete obaviti dobru kupnju, ali što je najbitnije, biti uvijek elegantni i u svom stilu. Boutique Langolo stoji vam na raspolaganju. Kao novi gost Raba sigurno će vam zatrebati i odličan smještaj koji će vaše ljetovanje učiniti još lagodnijim i ljepšim. Apartmani Jurić upravo su mjesto za vaš najbolji odmor. Smješteni na malom brežuljku iznad stare gradske jezgre Raba, apartmani Jurić će i najizbrljivijem gostu pružiti toplinu doma i luksuz vile. 4 novo uređena apartmana opremljena su sa svim potrebnim kućanskim aparatima, a sa terasa se pruža predivan pogled na more. Balkoni apartmana Jurić gledaju na suncem okupan jug, te su gotovo cijeloga dana male suncem obasjane oaze mira i tišine. U sklopu apartmana Jurić nalazi se i predivan novi bazen sa malom sjenicom, koji je idealno osvježenje za vrijeme ljetnih vrućina. Navečer će gosti moći birati između kratke šetnje do centra stare jezgre Raba, koja ljeti mami mirisima domaćih specijaliteta iz predivno uređenih restorana, ili pak romantične šetnje uz more sa pogledom na mjesečinu i zvijezde. Kako god bilo, apartmani Jurić će svakome gostu biti oaza odmora i užitka kojem će se rado vraćati. Dakle, kada je odmor u pitanju, odaberite za sebe najbolje i doista odmarajte i uživajte, jer to vam je potrebno. Apartmani Jurić u službi su vašeg najboljeg odmora. Šećući predivnim Rabom, za oko nam je zapelo mjesto koje zapravo može oduševiti svakoga,
od onih kojima je nošenje naočala svojevrsni modni dodatak do onih kojima je stručna pomoć kod problema vida doista neophodna. Naime, već 30 godina na adresi Palit 68 i u ulici Svetog Marina 2 djeluje Optika Holjar, koja u svojoj ponudi ima dioptrijske okvire poznatih vrhunskih brendova poput Prade, Miu Miu, Dolce Gabbana i sl. Na ljubitelje sunčanih naočala doista ćemo razveseliti i to nekim od posljednjih modela atraktivnih ženskih i muških naočala, također renomiranih potpisa. Pa ovoga ljeta svoj zavodnički pogled možete sakriti i za jednog od najnovijih modela. Optika Holjar stručno će izvršiti pregled vaše dioptrije i uz pomoć najsuvremenijih strojeva izradit će idealne naočale baš za vaš vid. Za one koji moraju nositi naočale neprekidno, pa je vrlo bitno od kojeg materijala su napravljene, stručno osoblje će vam dati najbolje savjete kakve naočalne leće odabrati baš prema vašim potrebama. Optika Holjar neprekidno osluškuje želje svojih klijenata, te prateći modne trendove uvijek ima na raspolaganju najnovije modele sunčanih naočala. Svoje vjerne kupce redovito nagrađujemo akcijama i dobrim popustima. Zato i vi, zdravlje vaših očiju, prepustite samo najboljima. Optika Holjar. Za kraj našeg druženja sa predivnim Rabom ostavili smo ugodu za okuse, konobu Dominis, gdje su nas srdačno dočekali bračni par Bračun. Ovo carstvo najfinijih jela rezultat je njihovog obiteljskog posla, starog preko 45 godina bavljenja turizmom i ugostiteljstvom. Ovdje doista možete ispuniti sve svoje snove vezane uz dobru hranu, jer je kuhinja konobe Dominis bazirana na tradicionalnoj hrvatskoj hrani. Te se turisti, i to već 4 generacije, vraćaju po prepoznatu kvalitetu. Ovaj neponovljiv osjećaj uživanja u jelu na samom krovu staroga grada, sa pogledom na kompletan Rab i na predivno more, doista privlači svakoga tko voli uživati kako u mesnim, tako i u ribljim jelima, ili pak delicijama poput dalmatinskog pršuta, paškog sira ili drugih vrsta sireva, te tradicionalnoj slanoj ribi. Brat vlasnice vrhunski je i prepoznati kuhar, te je ostatak obitelji uveo u ovaj posao, pa su iz velikoga znanja nastala i neka unikatna jela, poput palačinki iznenađenja Maria Rosa. Uz dobru hranu svakako ide i fino vino, a u konobi Dominis serviraju se hrvatska vina, poput iločke graševine i slično. Konoba Dominis ima i svoju salu, uljepšanu u autohtonom stilu, pa možete svoj dojam pojačati i ovim vizualnim momentom. Stoga svima vama poziv da dođete i jednostavno uživate, kako u hrani, tako u posebnosti ovog ambijenta i pogleda, a ljubazni domaćini Jadranka i Roman učinit će doista sve da vam posjet konobi Dominis ostane zauvijek u sjećanju. Klinika Magdalena od 2009. godine ima i svoj poliklinički dio u Zagrebu. U prostorijama Poliklinike Zagreb sada se nalazimo u Radničkoj cesti. Tu godišnje prođe preko 6000 bolesnika koji bivaju obrađeni svim mogućim metodama za obradu bolesti srce, krvnih žila. To je ujedno i poziv svim našim bolesnicima, odnosno svim ljudima, da na vrijeme dođu i da prekontroliraju svoje srce i kardiovaskularni sustav.
U samom centru Rijeke već punih 20 godina djeluje Optika Oko. U obiteljskom ozračju poslovanja ovdje možete obaviti sve što je potrebno za vaš dobar vid. Od pregleda dioptrije do izbora i izrade naočala za vid ili pak pregledi kupovinu kontaktnih gleća koje najbolje odgovaraju upravo vašem oku. Optika Oko slabovidnim će osobama ponuditi razna pomagala, obična povećala ili pak teleskopska povećala. Stručno će vam osoblje preporučiti nešto iz velike ponude sunčanih naočala poznatih renomiranih imena. Trenutno u Optici Oko traje akcija na dioptrijske okvire i sunčane naočale, pa povoljno možete nabaviti nešto od toga. Nastavno na ovaj obiteljski posao nadovezuje se Poliklinika Laser Ri, o čemu smo sve doznali iz prve ruke. Krenuli smo kao mrak poliklinika pred nekoliko godina, ali smo se preoblikovali. Ono što smo kroz tih nekoliko godina želi napraviti, to je nekakav tehnološki boljitak u oftalmološkoj struci. Pa smo donijeli u Rijeku prvi OCC aparat, pa smo donijeli prvi laser za Extreme laser, ono što mi se ponosimo, to je Extreme laser koji evo već 3 godine radimo u Rijeci, laserske zahvate korekcije vida. Poliklinika Laser Ri obavit će po potrebi i lasersku korekciju vida i skinuti vam dioptriju. Treba spomenuti da se na primarnu djelatnost uspješno nadovezuje i poneki estetski tretman. U tome svemu možda je najznačajnija jedna, rekao bih, pomalo revolucionarna metoda reuvenacije koja se ide za tim da se ne odnosi ništa nekakva natruha izvanjska od tijela, nego se odnosi matične, odnosno koriste se matične stanice stalnog tijela, dakle kao PRP-PRT metoda. Sistem je prilično jednostavan, djelotvoran i reverzibilan, dakle nije trajan, može se vratiti na starost kroz neko vrijeme ako time ne bismo bili zadovoljni. Uglavnom smo vrlo zadovoljni, bar to traje. Posjetite nas i uživajte u svom novom pogledu na svijet. Mi smo tu za vas. Optika Oko i Poliklinika Laser Ri. U zapadnom dijelu Rijeke na adresi Hosti 103 djeluje Riviera Dent, ordinacija dentalne medicine koja sa svojim 20-godišnjim iskustvom nudi kompletnu uslugu s područja dentalne medicine uz najsuvremenije materijale i opremu. Radimo, znači, kompletnu dentalnu medicinu, sve, apsolutno pokrivamo sve djelatnosti, znači od dječje preventivne, konzervativa, zatim tu je parodontologija, fiksna mobilna protetika, implantologija, kompletno sve što se radi, uključujući i sinus liftinge. I ono što je, znači, ne spada strogo u područje dentalne medicine, ali i danas sve prisutnije, znači radimo, mi to kažemo, estetiku lica. Što znači, to je, znači, primjena filera, dermalnih filera hijaluronske kiseline i botoksa za područje glabela i pora u očima. Svakome pacijentu ovdje se pristupa individualno i osigurava se dovoljno vremena kako bi se samom problemu pristupilo profesionalno i sa najboljim rješenjem za pacijenta. Pa upravo je to bio jedan od razloga da smo se išli na ovo proširenje, da budemo na jednom mjestu, jer mislim da dajemo pacijentu određenu komociju na neki način, sve napravi ovdje. Mi smo prije znali sva pacijenta na ostale, znači u neke klinike koje imaju rengene ili klinike koje su specijalizirane samo odraditi rengen, i tu se gubi puno vremena. I pacijent ili jedan dan izgubi ili izgubite 2 sata dok ono tiđe tamo posvjetiti natrij, prema tome to je sada brže, učinkovitije i na kraju krajeva imate ovdje sve gdje možete sve skupa i cijeli zahvat bolje i isplanirati. Riviera Dent pruža usluge iz kompletnog područja dentalne medicine, te za svaki problem ima najsuvremenije rješenje. Kod nas je u dosta velikom porastu dentalna implantologija, jer ljudi su postali svjesni definitivno da je u stvari jedan implantat bolje nego brusti svoja 2 zuba za nadomjesto jednog zuba, zatim u situacijama potpuno bezobičeljosti,
daleko su bolje varijante sa 2 ili 4 implantata, pa na to onaj tko nažalost nema nekakve financijske mogućnosti za napraviti kompletan fiksni rad, ali dobije proteze nošene implantatima koje su izuzetno stabilne i zadovoljavaju i estetski i funkcije apsolutno zadovoljavaju. Dalje, ono što je sve skupa sada na sve više prilači, to je, mi to kažemo, estetska stomatologija, pogotovo u području fronte, znači frontalne zubiju, gdje pacijent sve više odlučuju ili na cirkone, odnosno na cirkon keramiku, na pune keramičke krunice ili ono što je sada opet u novije vrijeme sve više na ljuskice. Kvalitetu i brzinu usluge osim domaćih su pacijenata prepoznali i stranci, te se nerijetko ovdje mogu čuti i drugi svjetski jezici. Stoga neka i vama ovo bude podsjetnik da čuvate i njegujete svoje zube, a kada se i javi problem, prepustite se u najbolje ruke. Riviera Dent, Rijeka. Stigli smo do samoga kraja još jednog zagrljaja ljepote. Vjerujem da vam je bilo i korisno i zabavno, a naš novi susret najavljujemo za 7 dana. Lijep pozdrav! Stigli smo do samoga kraja još jednog zagrljaja ljepote. Vjerujem da vam je bilo i korisno i zabavno, a naš novi susret najavljujemo za 7 dana. Lijep pozdrav!